Hvala emisija Marija, Branimir u emisiji Pot po ti, dobrodošli. Hvala lijepo, dobro vas naša, pozdrav vama i vašim gledateljima. Možda bi na pričetku emisije našim gledatelji kazali gdje sam nas vaš gost, možda će mi ti lakše kazati kako daleko je to od Međugorja do odavde. Vi ste trenutno u župi Tihanjini, to je jedna župa koja pripada Grudskom dekanatu, dakle općini Gruden. A s jedne strane graniči s Hrvatskom, Republikom Hrvatskom, a s druge strane graniči, bih rekao, s dubinom hercegovačkog teritorija. Otprilike 30 km ste od Međugorja, iako je ovo drugo Međugorje. Ja bih rekao malo Međugorje. A zašto malo Međugorje? Naime, ovdje se nalazi jedan kip koji je kupio prije 40 godina u Italiji, kupio ga tada već, pokojni Rako Lovrić, dakle, koji je među vremenu umro, inače bio je župnik ovdje, prekrasan kip, dragi gospe. Pa evo, molim vas da to snimite i da ponesete i prezentirate vašim gledateljima. Ovo to će nam gledatelji da vide. Kako vas je Bog pozvao svećenički pokret? Što se tiče poziva, svećeničkog poziva, to je drugačiji poziv od ostalih poziva. Vi u slobodi izabirate stvari u životu, međutim, kako ja gledam na svoj svećenički poziv? 80% Bog je tu htio da ja budem, 15% su svi drugi izmolili, a ja sam utkao sve to 5% svoje volje, želje, htjeli, učenje i tako da. Lijepo biti svećenik, časno biti svećenik i svećenik je uistinu biti posebno, međutim, od svećenika se traži svetost. Svećenik mora biti onaj koji će stvarno nositi Krista, koji će donositi mudre odluke, mora biti stariji u zajednici. Jesu li vas zamolili da našim gledateljima predstavite vašu župu? Pa, dragi gledatelji, moja župa broji 1300 vjernika, smješteno 350 obitelji. Inače, populacija je malo starija, tako da više umrlih nego rođeni, ali dosta dobro je u crkvu. Naravno, kod nas ovdje u Hercegovini je običaj i vjera, da sve ono što se rodi, to se i krsti, ono što odraste, to se i krizma, sve ono što je zavjenčanje, to se u crkvi vjenča. Tako da mi u Hercegovini živimo na svoju vjeru, ispovjedamo vjeru u trojednog Boga, živimo ljubav prema svojoj crkvi i prema svome narodu. Ona vam se puno toga u svijetu priča. Sam jedan zubom napisao po čemu smo mi Hercegovci prepoznatljivi. Prepoznatljivi smo po sebi i ne želimo ni po čemu drugom biti prepoznatljivi. Pa evo, lijepi pozdrav vama koji nas gledate i volio bi da se vratite u Užu, u crkvu, a to je crkva ljubav, da se pomolite pred ovom Gospom, a to je jedna interesantna Gospa. Najbolje vidite kad pred njom klečite, a najbolje vas ona vidi kad pred Gospom klečite. To ste vrlo lijepo kazali. Kako franjevačka mladež radi i sudjeluje u pastoralnom radu kod župe? Pa ja sam formirao ovdje Framu, kad sam došao, inače moram kazati da sam došao prije 9 mjeseci u župu, a prije toga sam službovao i u Međugorju, bio sam gvardijan u našim časnim samostalima na Huncu i na Širokom brijegu, 10 godina su ukupno. Dakle, prošle jesene sam došao u župu i formirao sam Framu. Imamo malu Framu, dakle to su ona djeca do 8. razreda i ovi stariji. To su uglavnom srednjoškolci. Imamo ih 50-ak, okupljamo se na naše sastanke, pokušavamo molitveni život oživjeti, ali isto tako i karitativni, tako da za Božji, za Uskrs, za velike blagdane, obilazimo naše stare po župi. A starima je vrlo interesantno kad im dođu malići i djevojke pa s njima provedu pola sata, pričaju, razgovaraju i tako dalje. Uvijek želimo od mladih ljudi praviti samo jedno, a to je da budu ljudi molitve. Bez molitve, bez Boga, bez klečenja pred presvetim otasnim sakramentom ne ide se naprijed. Ja sam nekada mislio da može drugačije, ali ne može. Vi ste gosti u emisiji Agape, tako su naši gledatelji poželjeli
da vas dovedem u ovu misiju gdje gledatelji izabire goste. Tada ste kazali o vašem čudežnom kipu Majke Božje. Došao je glazda, je čudotvorno, milosno, nešto ste kazali. Da li je to istina, ima možda kojih izrečenja ili nešto slično? Pa u svemu ovome treba čovjek biti trijezan, znate. Čudo je ono što ne mogu razumsko protumačiti. Ali činjenica je da, ne znam baš što sam to u emisiji spomenuo, ali ako sam spomenuo to, evo ponovit ću. Naime, bila je jedna obitelj iz Meksika, imali su svoju djecu, neka banda je uzela njihovu kćerku i ubili su je. Čovjek se samo organizirao da se osveti ubojicama svoje kćeri. Kad je trebao isplatiti tu ekipu, da ubiju ubojice, čovjek gleda, sine, nemoj to činiti. Normalno da se promijenio njegov život, tu je obnovio, dakle, ponovno vjernost vidi svojoj ženi, ponovno se obitelj skupila ovdje, ja sam nedavno imao misu za njih tu. I oni kažu da je to uistinu čudo, ja svaki dan nađem pokoje pismo ispod kipa Gospina, gdje ljudi kažu da im je Gospod pomogla u onome, jer normalno za jedno čudo treba puno i vremena i puno ljudi koji će to lijepo stručno objasniti, razložiti i tako dalje. Ali siguran sam, čudo se u našem životu događa onog trenutka kad prihvatimo Isusa. Kad Isus učinio čudo u Nazaretu, onda su rekli, a dobro je to napravio. Ali su odmah dodali, znamo mi i Josipa i Mariju, hoće ljudi danas pogotovo čudo, a neće ljudi Isusa. Kad se Isusa primio u svoj život, dogodit će se čudo. Nije uvijek čudo da smo izliječeni od neke bolesti. Pročitao sam jedan zgodan primjer kako je neka časna sestra u Njemačkoj bila stvarno dobra sestra, ali je obolila. Pa onda u tim trenucima slabosti prigovorila je Bogu i rekla je, Bože, zašto si mi dao toliko patnje, čitao sam ti život s mužem. A on im je odgovorio, pa budući da si ti moja prijateljica, ja nisam mogao podnijeti svu bol i patnju ovog svijeta, pa sam dao i tebi da malo poneseš. U svakom slučaju jedna lijepa poruka, nije uvijek križ kazna. Možda je to ipak znak ljubavi i znak učiteljstva. Bog nas uči nečem drugom. To ste vrlo lijepo pokazali. Kako vidite Međugorje kao svećenik? 1981. godine ja sam imao 24 godine. Ja sam u to vrijeme, baš vrijeme Gospinu kazanja, ja sam bio u Njemačku. I pročitao sam u novinu da se Gospel kazne. Ja sam to nazivao glupostima. Nakon 2 mjeseca sam došao u Hercegovinu i sa svojim sestrama sam otišao u Međugorje. Otišao sam u civilu čak da me ljudi ne prepoznaju. Došli smo u Međugorje, bilo je puno ljudi, ali ja sam to s visoka gledao, prepotetno sam se odnosio prema tome. I tu prvu večer sam imao prilike razgovarati s vidjocima. Je ostala ipak jedna dvojba u mom srcu, zašto se ljudi skupljaju. I ja sam došao tu kao stranac kojeg to ništa ne pogađa. I tako dalje. Bilo je jako puno ljudi. Ja sam iza toga otišao u Italiju i proveo sam tamo 2 mjeseca, iza toga sam se vratio u Zagreb, nastavio studij. 82. ja sam postao svećenik, 83. ja sam došao u susjednu Župu do Međugorja, to svećenik radi. Većina frutara je znala moje raspoloženje, moje rezerviranost prema Međugorju i onda su mi rekli, dosta korektno, znamo mi da ti nisi baš zainteresiran za Gospino kazanje, ali kao svećenik Boga bi nam pomoći ispovijedati u Međugorju, puno ljudi traže isto. Ja sam dolazeći tako u Međugorju počeo ispovijedati ljude, slušajući njihove grijehe i gledajući kako oni postaju novi ljudi, shvatio sam. I ja sam bio zatvoren prema Bogu i prema Gospi, pa zato nije ta moja istina mogla dakle ući u mene. Danas ostajem zadnjim svjedokom, tamo se Gospa ukazala, samo ko će vjerovati, vjerovat će, ko neće vjerovati, neće vjerovati. Međutim, kako kaže pjesnik Kranjčević, što je drugom svetom meni prokleto je.
Međugorje će za neke biti spas, a za neke, ne bih rekao tu grubu riječ, ali za neke siguran sam da će biti kamen spoticaj. Međugorje je jedna snaga, u biti u čemu je ta snaga Međugorje? Ako je bilo prošle godine, 1,5 milijuna pričesti, 1.517.000, nemojte mi držati sad za riječ, može se provjeriti. I to su točni podaci. To je snaga Međugorje, to je za mene čudo Međugorje. Za mene čudo Međugorje kad čovjek postaje novi čovjek i postaje ponovno dijete Božje, odlazi u svijet, raduje se sebe, raduje se životu u svoje obitelji. U Međugorje treba doći i u Međugorje treba osjetiti. Sad treba nešto pisati baš u Međugorju, uvijek mi je strah da ne promašim temu. Jer nije Međugorje ono kad vi dođete u Međugorje pa vidite suvenirić, pa vidite puno ljudi, Međugorje je nešto drugo. To je istina. Šta katolicima znači Sveta misa? Vidite ovo, što se tiče sakramentalnog života, mi se moramo vratiti sakramentalnom životu. I mi ovdje u Hercegovini, i u Sloveniji, i ovdje u Hrvatskoj, i ovdje u crkvi. Bez molitve, bez sakramenta, bez ispovjedi prečesti, bez klečenja pred svetim oltarskim sakramentom ne može biti nadogradnje. Znate, Gospode pomagajte, Međugorje smo se odraćeni, teško je se obratiti, teško je postati novi čovjek. Da, teško. Jer mi uvijek imamo recepte za drugi, ali da se ne. Ih puno puta premukopimo se sa sobom. Međutim, Gospod, točno kao dobra majka zna, ako budemo postili, ali nije samo post od hrane. Nekom se sjetimo, pa sad vam stavio da žrtvu činite. Ako imate post od hrane, čvršćujete svoju volju. Imate post od cvijeta, tako što nas učili stari crkveni oci. Isus kaže, budite u svijetu, a ne budite od svijeta. Nas je svijet, prljavo, ima sve grijeh. Mi kršćani, katolici moramo postati od toga. Imate post od svoga ja, u oholosti, jer bez poniznosti nema budućnosti. I Gospod kao dobra bajka točno nas dovodi tamo na one izvore gdje se trebamo napiti vode, jer tako da smo nastavili života. Da li bližina Međugorja utiče na vašu župu vjernike? Da li se možda život zbog Međugorja nešto promijenio? Ja sam u Međugorju radio kao svećenik 5,5 godina. Ja sam došao do 95. i bio sam do 2000. godine, kako to Gospod poslaže se stvarno. I siguran sam da vjernici iz moje župe, iz okolne župe, kad dođu u Međugorje, imamo sve da su raskajani, da su pobožni. Ne možda su u svojoj župi, iako bi to morali svjedočiti tamo gdje su rođeni, odnosno gdje žive. Ali u svakom slučaju to je poseban trenutak milosti koji poziva čovjeka, da bude novi čovjek, pa se, da tako kažem, visoko uši. Naš čovjek tu u Hercegovini, pa iz Hrvatske, kad hoće napraviti temeljiti ispovjed, da kaže, neću to napraviti. I tako dalje. No, siguran sam da je Međugorje jedna prava evolucija u crkvi i oko crkve. Ja sam puno po svijetu putovao. Nastupao sam po Južnoj Americi, Sjevernoj Americi, Europi i tako dalje. Mi nismo svjesni koliko je Međugorje u svijetu prisutno. Koliko je Međugorje promijenilo lice crkve, ali na bolje. Ja neću kazati da je crkva loša, ali siguran sam da je bio članova, braća i sestara koji žive u crkvi, koji su malo pozaspali i sad ih je Međugorje probudilo i ponovno dišu punim plućima. Doživio sam tako prekrasne stvari u životu, sam mi žao što nisam sve zabilježio, nisam sve bio što sam se vidio, ali Međugorje je napravilo pravu revoluciju, od puta je nas najbolje u Čile, pa onda u Čile, pa preko Ekvadora, Peru, pa Srednje Amerike i to do sjevera Europe. Mislim da prema više od 100 emisija puti o Međugorju, ali nešto me potaknulo, imate u Hercegovini vrlo jako vjeru.
Mislim, vjernici imaju vrlo jako vjeru prema Bogu, prema odnosu od Sloveniji, kod nas nema takve jake. Ja sam puno ljudi u svojoj Slovenije i to su dobri vjernici. Međutim, Mislim, baš kao obitelj, da, porodice. da, međutim, strah me, a u jednom trenutku se i mi ovdje ne izgubimo u Hercegovini, jer utjecaj medija, utjecaj politike, budite sigurni, itekako djeluje. Ja sam se sada vratio s jednog našeg područja, sam s područja moje župe, to je 13 obitelji koji se nalaze na granici s Hrvatskom. Kada ljudi znali koje im probleme prave nedjeljom ti policajci, to je javno izjavljeno. Zato što pređu preko te crte, da odu u crkvu, ne biste vjerovali. Dakle, postoji danas jedan trend ateističke politike, ateističke, ne znam, harange, koja duši, da tako kažem, vjeru strah me da i ovdje nas neprijatelji idu u duši, a neprijatelji križa Kristova. Što se tiče Slovenije, ja znam da tamo imate jedan broj katolika, imate jedan broj protestanata, vi se naslanjate na taj zapadnjački mentalitet, pa ako hoćete i geostrateški gledan, tu ste, ne bi morali da se izgubite. Slovenci, Hrvati se moraju vratiti svojim obiteljima, moraju se vratiti Bogu, moraju se vratiti k sebi, svom identitetu. Mladi znaju kazati, vrati se k sebi dok imaš kome. Ja bih rekao, vratimo se danas k sebi dok imamo kome. Znate koliko je katolika u Evropi? Samo 24%. To sam neki dan pročitao u katoličkom tjedniku. Samo 24%. Hoćemo bili 24% uništiti, hoćemo Evropu bez Boga. Meni takva Evropa ne treba. Hercegovina će biti Božje ili ničije. To ste lijepo kazali. Ali ovdje kod vas se osjeti baš jedan ovako mir. Možda za tiste gledatelje koji ne vole gužvu ili previše ljudi, mislim da je ovo kraj gdje može i da nađe jedan pravi odnos sa Gospodom i sa Bogom. Pa ja bih preporučio svima onima koji dolaze iz Slovenije, iz Hrvatske, iz čitavog svijeta. Ovo je prilično sigurna sredina. Može se dogoditi nekakav eksces, ali to je jedan miran kraj, zapravo kad su na mirno područje. Možete vi spavati uz cestu, niko vas neće. Možete vi na letu, da tako kažem, na nekoga. Ali to je stvarno rijetkost. Pogotovo ljudi koji dođu u Međugorje pa da malo do Širokog brijega, malo do Tihanine, malo do Ljubuškog, malo do Međugorja, ili možda svoj život organiziraju tako da su po danu, a negdje tu po Hercegovini, to je sve blizu, a uveče da su na monetarnom programu u Međugorju. Stvarno se mogu i odmoriti, duhovno se ohrabriti, ali isto tako i duševno se rastestiti. Šta bi na kraju emisije potikazali našim gledateljima? Možda im nešto žele da kažete? Puno toga da vam, dragi gledatelji, rekao. Puno toga. Ja sam kroz Međugorje upoznao puno Slovenaca koji dolaze u Međugorje, ali ja neću kazati da nema još koji trebaju doći, da trebaju biti na misiji, da trebaju se vratiti. Vi ste jedan veliki narod, ne mora nam to netko sa strane kazati. Mi to moramo sebi priznati. Vi ste jedan veliki narod, održali ste se kroz stoljeća, imali ste i svoje vanjske i unutarnje neprijatelje. Međutim, ako smijem kazati, budite pametni, ne dajte se jeftino prodati. Budite svoji, volite svoju zemlju, volite svoju crkvu, volite svoje svećenike. Nemojte samo spominjati što nije dobro kod nas svećenika u crkvi. Znamo mi i bez vas što ne valja kod nas svećenika, mislim. Čuvajte obitelj, ako to budete sačuvali, ako budete Boga molili, nitko vam neće biti pravan. Bilo je u povijesti veći naroda pa su nestali. Vi ćete možda kazati da ste mali narod, da ništa ne značite na karti svijeta. Ja kažem, puno vi značite
I evo, dragi moji Slovenci, čekam vas od utihanje pred našom dragom Gospom, zajedničkom majkom. Ona je tvoja i moja majka. Čekam vas u Međugorju, čekam vas u našoj Hercegovini. To je jedna patnička zemlja. Volim je samo zato što je u svojoj boli i patnji ostala dostojanstvena i vjerna Bogu. Hercegovina ima u prošlosti, a hoće budućnost, ja vjerujem da će Bog dati budućnost. Evo svima vama, dragi moji Slovenci, neka Gospod udjeli mir, radost, zdravlje i neka vam dadne sve ono što vam je potrebno. Ja bih se vam iz srca zahvalio za razgovor. Vas gledatelji pa lijepo pozdravljam i posjetite ovaj dio Hercegovine. Hvala na svemu, hvala Isus i Marija. Hvala vama.